to je ta fotografija dana. Bivša hrvatska predsjednica i najbogatiji čovjek na svijetu, Kolinda Grabar-Kitarović i Elon Musk. Susreli su se u New Yorku na dodjeli nagrada Global Citizen Awards Atlantskog vijeća. Ali premda je u Hrvatskoj glavna tema haljina bivše predsjednice, strani medijima za oko je ipak zapelo nešto drugo. Svi danas pišu o iskrama koje su frcale između talijanske premijerke Đorđe Meloni i Ilona Maska. On je nju nazvao ljepšom izvana nego iznutra, autentičnom i iskrenom, a ona njega dragocjenim genijem. Osim što su snimljeni kako razmjenjuju nježne poglede i komplimente, on je na kraju njezinog govora ustao i zapljeskao. Nakon što su brojni mediji pisali o tome da se osjećala ljubav u zraku, Mask na X-u napisao evo ovo. Bio sam tamo sa svojom mamom, nisam u romantičnoj vezi s premijerkom Meloni.